Snimanje, kako se i očekivalo, vlada za sutrašnju prvu utakmicu finala Kupa, pa će domaćini možda otvoriti i gornju zapadnu tribinu, što će značiti kako će na stadionu biti više od 10.000 gledatelja. Igrači naravno jedva čekaju početak utakmice i sjajnu podršku koju će im ponovno prirediti kohorta. Isto tako, trener Osijeka Stanko Mršić dobro zna kako se treba sutra suprotstaviti najboljoj hrvatskoj momčadi. Iako teško, objektivno teško, nešto više tražiti osim dobre i kvalitetne igre, mi ćemo se probati suprotstaviti sa igračima koji budu naravno zdravi. Biće dobar ambijent i dobra prilika za sve koji budu nastupali da daju sve od sebe, da evo, dobijemo makar dobar rezultat. Osijeku će prednost možda biti to što doista neće imati imperativ rezultata u te dvije kup utakmice. Samim plasmanom u finale Europa je osigurana, a Dinamo je i onako veliki favorit. No to ne znači kako bijelo-plavi neće dati sve od sebe da pobjede velikog rivala. Mi nemamo praktički šta izgubiti, igrači mogu puno dobiti, naravno i svi mi koji jesmo u klubu. Na njima je, znači, da pokažu, bit će i menadžera i svega, da stvarno naprave jedan dobar i kvalitetan nogomet i ja vjerujem u takvu jednu igru za takvu atmosferu da zapravo možemo i možda pozitivno proći. A pozitivna bi sigurno bila pobjeda s kojom bi na uzvrat 9. svibnja u Maksimir Osječani otišli s prednošću. Srijeda će u gradskom vrtu doista biti praznik nogometa, jer uvertira velikom seniorskom derbiju bit će finale Kupa kadeta u kojem će Osijek igrati s Hajdukom. Susret kadeta počinje od 16 sati, a seniori Osijeka i Dinama igraju u 19. Ulaznica za Osijek Dinamo još ima, ali se požurite, cijene su simbolične, 30 kuna istok, 50 sjever i zapad, 100 kuna loža i 200 kuna VIP loža. Za sutrašnji susret vrijede sve godišnje ulaznice osim one za VIP ložu.